Irina Rajković, pjesnik Kinjaje, kojoj posvećujemo narodnu priču, reporterka Neda Papović radila intervju sa gospođom Rajković. Pogledajte više o njoj, njenom umjetničkom stvaralaštvu, nakon toga uživajte u sadržaju rubrike posvećene dešavanjima iz oblasti kulture, mnoštvo zbivanja kod nas, kad, gdje, u koliko sati i o čemu se radi, o svemu tomu narednih 6-7 minuta. Ove godine je objavljena njena zbirka poezije Lirika kao sudbina. U njoj pjesnikinja osnažuje čovjekov povratak prirodi. Umjetnica vječnog bića, po mišljenju profesora Velimira Abramovića, govori o tome da su naša putovanja u istom mjestu, jer središte beskonačnog nikad zapravo ne napuštamo. Inspirišu me svi psihološki procesi. Kao čovjeka, znači čovjek mi je najveća zagonetka. Divim se, cijelog života se divim. Kako to od jednog malenog djelića koji se samo pod mikroskopom vidi nastane život. Što to udahne dušu? Što to pokrene? Što napravi tijelo tako kako je u majčinoj utrobi? Što nam to daje šansu poslije da imamo razvijenu svijest, da imamo dušu, da imamo percepciju jako, da imamo... To je predivno, meni je to neiscrpan izvor inspiracije. Zagrepiti po sopstvenoj duši, što kažem u jednoj pjesmi, zagrebi tu to ogledalo, shvatit ćeš ko si. Ne traži da budeš niko drugi, niti da ličiš na drugog. Budi to što jesi. Ne izdaj sebe, sve ostalo može i ne može da se desi. Ali mislim da je problem što se ljudi puno poistovjećuju sa narodnošću, nacijom, religijom. To su sve neke varke za naivne. A jako puno je naivnih, nažalost. Mirjana je učesnica više festivala poezije. Dva puta je nagrađivana u Italiji na poznatom festivalu Noside 2008. i 2016. godine. Njena poezija se našla u antologiji pomenutog internacionalnog festivala. Ove godine je na Međunarodnom pjesničkom susretu u Srbiji, Orfej na Dunavu, osvojila plaketu za snagu lirskog iskaza. Moje nagrade smatram kao logičan slijed događaja mog ogromnog truda. Davanje sebe u lirici, jer ja jesam ta lirika, zato sam dala naziv ovoj novoj knjizi Lirika kao sudbina. Interesantno da mi se i ova nagrada, sa što sam dobila, da je neimenovana za snažnu liriku. I hoću vam reći, dobila sam u Italiji tada 2008. To je za mene posebna nagrada i jeste specijalna nagrada, Menzione Particolare. Ova jako mi je značila, jer mi je bila prekretnica i na nekom mom putu. Mirjana će nastaviti da traje u svijetu poetske mašte i pronalazi svoje slobode i odraze u stihovima.